Srbi su nastavili izgrađivati svoju nezavisnu državu. Na jugu su i bosanski Hrvati, koji su bili u savezu s muslimanima, počeli oblikovati svoju državu. Imali smo vrlo jedan težak front ovdje sa četnicima u Bosni i Hercegovini, dugačak barem 1000 kilometara. Ja sam činio sve da se ne otvori drugi front, koji je stalno visio u zraku. Predsjednik Izetbegović očajnički pokušavao zadržati svoga saveznika. Prošao je kroz srpske položaje da bi se sastao sa zapovjednikom vojske bosanskih Hrvata u Mostaru. Ujutro smo se dogovorili, on je u jedan stan na nekakvom 4. katu ujutro došao, zapravo to starac ipak, koji popili smo kavu. Ja sam taj dan imao dogovoran razgovor s njime o nekim našim problemima dole u Hercegovini, jer je i tu situacija bila između nas dosta teška, između armije i HVO-a. Gledajte, ne treba kriti činjenicu da narod u Hercegovini bi bio najsretniji da Hercegovina i cijeli dio pripadne Hrvatskoj. Vidjelo se da Boban i njegovi ljudi idu na sukob. Idu na sukob zato da ocijepe komad Bosne i Hercegovine, da je pripoje Hrvatskoj. Jasno je taj plan bio skoro jasan. Moje opravdane razloge za strah. Hrvatski i srbijanski predsjednik dugo su se poigravali miši o podjeli Bosne. Godinu dana prije, televizijska ekipa slučajno naišla na vođu bosanskih Srba u Austriji. Došao na tajni sastanak s diskretnim vođom bosanskih Hrvata koji je došao ovim automobilom. Dvojica vođa sastajali su se iza ovih vrata. To je bio jedan vrlo dobar, koristan razgovor. Boban je smatrao da Hrvati treba da se koncentrišu na svojim teritorijama. Herceg Bosna je kao ideja bez imena bila trajno u hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Jednostavno, došli smo do saznanja da postoje neke teritorije koje su sporne, ali da ne vredi da ginu momci za to. Niti ćemo mi Srbi dobiti sve što želimo, niti će Hrvati dobiti sve što žele. I sastanak je trajao u smislu da su Srbi kazali da je njihova vojna opcija da granica Srbije mora biti rijeka Neretva. Bosanski su se Hrvati okrenuli protiv svojih muslimanskih saveznika. Borbama je koordinirao vrhovni zapovjednik svih hrvatskih snaga. Ja sam naredio da ne šaljemo hrvatske postrojbe u unutrašnjost Bosne, sve tamo do Dervente, Doboja, radi sprečavanja, nego li da se ograničimo na obranu hrvatskih područja. Na putu su im stajala muslimanska sela. Tisuće muslimanskih boraca bile su u redovima hrvatske vojske punu godinu dana. Sada su Hrvati zatočili bivše suborce. Dakle, razoružavanja, kad su logori postali, kad je dakle negdje ljudi trebalo staviti, sjećam se da sam gospodinu Bruni Stojiću, koji je bio ministar obrane, rekao: Bruno, pazite dobro, nemojte raditi nešto čega ćemo se stidjeti. Jedan je novinar uspio ući u logor u sklopu vojne zračne luke kod Mostara. Tad su svi ljudi bili dovedeni u te tankove, u te cisterne, praktično u te skladišta za benzin koja je koristila bivša Jugoslovenska narodna armija, gdje je bila kasarna JNA. To su bili skladišta u zemlji, u brežuljcima, a bile su ogromne vrućine.
i imali su samo jedan mali otvorčić od 20 centimetara kvadratnih kroz kojih je ulazio zrak. Ljudi su bukvalno umirali. To je jednostavno jedna vrsta ludila i pogreške koja se dogodi kad bude puno naših momaka masakrirano i tako dalje. Uzavre ta krv do granica kad se evo onda ne promišljaju stvari do te mjere da se onda napravi jedan logor kojeg se treba stidjeti kao čovjek i kao Hrvat. Odgovornost za logore dosezala je do samog vrha hrvatske vlade. Postojanje logora nije moglo biti bez znanja predsjednika Tuđmana. Onda sam ja ispomenuo logore i tko to organizira. On kaže, ne možemo se mi Hrvati samo optuživati, možda ima nešto, ali i drugi imaju logore. To nije bilo opravdanje. Potaknuti strahom od potpuno uništenja lako naoružani muslimani su uzvratili. Prekinuto je napredovanje Hrvata. U znak odmazde Hrvati su ciljali Mostarski most koji su muslimani izgradili prije 400 godina. Bilo je to točno 4 godine nakon pada Berlinskog zida, događaja koji je najavio novi svjetski poredak.